Prošlo je više od mjesec i pol dana od kako su se zadnji puta vidjele. Eva i Svjetlana pobjegle su iz Kijeva, a spas od rata našle u Slavonskom Brodu. Mi smo se ovdje našle ponovno na ovom druženju. Sada smo se prvi puta vidjele nakon početka rata, inače živimo blizu jedna drugoj. Ostala mi je cijela rodbina u Ukrajini, braća, sestre, suprug koji radi u policiji, svi su ostali u vojsci teritorijalne obrane. Ideja je bila da ih okupimo, da ipak oni znaju gdje je ko, šta, kako. Izmijenit će sada brojeve telefona, da se ipak nađu negdje u gradu, možda i na kavi i popričaju malo, jer evo, slučajno su se srele dvije susjede, jel, kolegice koje su iz Kijeva, nisu znale da su uopšte ovdje. U Brodsko-posavskoj županiji trenutno se nalazi 300-tinjak izbjeglica iz Ukrajine, među njima je Irina. I zaraz smo duže vdjačni. Jako smo zahvalni što smo pod vašom zaštitom, pod mirnim nebom. Nema raketa, nema aviona, možemo spavati ne u podrumima, nego u krevetima. Zahvaljujemo Hrvatskoj, hrvatskom narodu i našim Ukrajincima u Hrvatskoj. Iz Ukrajine većina ovih ljudi bježala je u strahu za život. U kaosu koji su prošli, velika većina stigla je samo s osnovnim stvarima. Petro iz Kijeva tako nije mogao ponijeti svoju violinu, a kako mu je nastava online, trenutno ne može niti vježbati, niti polagati ispite. To je specijalizirana glazbena škola. Teško mi je jer sam 8. razred zadnji i imam zadnje ispite koje trebam položiti, no nemam mogućnosti jer nisam uspio ponijeti violinu. Brojni su Ukrajinci posljednjih tjedana ipak našli ono što su trebali. Zahvaljujući formalnim organizacijama na razini države, županija i gradova, ukrajinskim društvima, no i brojnim volonterima koji su s njima u kontaktu svaki dan. Među njima je i Ivana iz Slavonskog Broda. Moji roditelji su za vrijeme Domovinskog rata pomogli, primili su izbjeglice u našu obiteljsku kuću. I onda sam nekako i odgajana u toj kulturi dijaloga i pomoći i mislim teško je uslijed svega ovoga što se zbiva sjediti doma mirno i u sigurnosti svoga doma gledati što se događa tamo negdje vani sa mojim vršnjacima koji bi sada zapravo trebali ići na fakultet, osnivati obitelji, a umjesto toga nose oružje, što je naravno strašno. I moj osobni motiv je dati svoje srce što više mogu u ovoj situaciji. Viktorija, koja je u Hrvatsku stigla prije 9 godina, i dalje strahuje za živote svoje obitelji u Ukrajini, no ipak danonoćno radi na pomoći izbjeglicama. I biciklom i autom i ponekad i pješke, nema veze. Bitno što ja od čistog srca hoću pomoć svima i takva situacija što svaki čovjek traži pomoć, tražim violinu, tražim televizor, sve što možem dajem od sebe da pomognem ljudima. A pomažu i Brođani. Oformili su i Facebook grupu Pomoć Ukrajincima Slavonski Brod, unutar koje djeluju i pomažu svima koji su se zbog rata zatekli u našem gradu. Znamo da su dobri ljudi uvijek spremni tu napraviti najviše što mogu od sebe i ganuli su nas ovih dana, prikupili su zbilja puno pomoći. Neki će ovdje i ostati, vjerujemo, neki će se, nadamo, sretno vratiti jednog dana u Ukrajinu i svojim članovima obitelji. Tome se nadaju svi koji su silom prilika trenutno izvan svoje domovine. Imam nadu da će rat završiti. Želim se vratiti u Kijev, svojoj kući i obitelji. Ja se zahvaljujem svim ljudima koji su zvali za smještaj. Neke sam brojeve telefona zapisao, a neke sam jednostavno u tim početcima nisam stigao zapisati, pa bi molio sada svi koji su nudili smještaje svoje te dvorišne zgrade ili kuće, nek se ponovo jave, bit će mi drago da ipak smjestimo te ljude da imaju jedan normalni život. Kako bi im barem malo uljepšali boravak u Hrvatskoj, sinoć su im zapjevali i zaplesali članovi Ukrajinskog kulturno-prosvjetnog društva Ukrajina i Slavonskog Broda. I tako još jednom poslali poruku mira i tolerancije, o kojemu Ukrajinci u Hrvatskoj nažalost i dalje samo sanjaju.